20 godina naš poznati čovjek Ljubo Stipišić, mlađa generacija ga može poznavati po njegovom sinu Džiboniju, bio je u našem Vrbanju jer odatle i on potječe, pa je snimio male kazete kada se još nije govorilo o audio CD-u. I isto tako snimio je veoma lijepe ove starinske napjeve koji se to sačuvaše jedinstveni upravo na tom našem otoku Hvaru i po tome se možemo pohvaliti. Rekao je ovu misao tada: čuvajte ove napjeve, to vam je kao jedna velika i vrijedna umjetnička slika. Ako to izgubite, kao da vam je ta slika ukradena ili kao da je upropaštena. Imao je pravo. Na tim lijepim malim kazetama moram pohvaliti jednog dragog gospodina kojega sam ovdje vidio, a neću vam ga otkriti gdje je. Naime, na svakoj toj maloj kazeti, a bile gotovo o svim naših mjesta pjevanje, onda je veoma istaknuti naš slikar Boteri Dini naslikao veoma lijepe slike upravo za te male kazete. Ali